Mislim da sada agencija ima sve alate na raspolaganju za provedbu pravila o zaštiti tržišnog natjecanja i da je sada trenutak zapravo za skok u nepoznato za jednu praksu koja će značiti promjenu u načinu na koji poduzetnici se bave poslovno zapravo na hrvatskom tržištu. Poštovane dame i gospodo, poštovane uzvanice i uzvanici, gosti iz Hrvatske i inozemstva, dobrodošli na Međunarodnu konferenciju Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja 25 godina izazova i uspjeha. Postojanje ovakvog regulatora je izuzetno važno za gospodarstvo jer puno bi teže i puno bi sporije zapravo sazrijevala svjesnost o važnosti pravila na tržištu da ovakvog regulatora nema. Velika je dobrobit za gospodarstvo i za poduzetnike i za potrošače, iako to naravno ne znači da su toga svi svjesni i da se rado pridržavaju pravila, tim je veća važnost postojanja ovakve agencije, ali o tome već govori i pod naslov izazovi i uspjesi. Sigurno nije bilo lako u godinama kad se stvaralo tržište i kad su zapravo mnogi željeli postaviti neka svoja pravila, urediti cijeli sustav, ići na tragu zemalja koje su u tome već zrele i koje u Europi odavno tako funkcioniraju, ali zato tim više treba odati poštovanje svim nabrojenima od početka, dakle osnivanja agencije pa do danas, koji su imali upornosti, znanja, umješnosti, ali ja bih rekla i tvrdoglavosti, da pravila provedu upravo onako kako to treba. Ja sam također 18 godina upunila svoju punoljetnost rada na jednom agenciji dok agencija puni svoji 25 godina, pa mi je osobita čast danas sam se obratiti u ulozi predsjednice vijeća. AZTN je započeo s radom prije 25 godina, nakon što je 1995. godine Hrvatski sabor donio prvi hrvatski zakon o zaštiti tržišnog natjecanja i ujedno tim aktom osnovao Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja. AZTN kao opći regulator za provedbu prava tržišnog natjecanja na svim tržištima izrazito je značajan za hrvatsko gospodarstvo i potrošače, jer samo učinkovitom provedbom propisa o tržišnom natjecanju se potiču uvjeti zdrave konkurencije među tržišnim takmacima, da se natječu međusobno boljim izborom proizvoda, usluga i inovacijama, što donosi koristi za potrošače u vidu nižih cijena, bolje kvalitete proizvoda i većeg izbora proizvoda ili usluga. Ovo je zapravo značajna godišnjica od 25 godina postojanja agencije i zapravo tržišnog natjecanja u Republici Hrvatskoj. I kad smo gledali ovaj film, zapravo sve kolege koje su do sada surađivali, koje su imali priliku nešto reći u tom filmiću, kao i zaposlenici same agencije, su lijepo zapravo obuhvatili povijest agencije, početak agencije, njezin razvoj i sve one godine koje smo zapravo i zajedno prolazili u Ministarstvu gospodarstva zajedno sa agencijom i mogu reći od pristupanja Europskoj uniji, zatvaranja poglavlja, stvaranja agencije, stvaranje politike zaštite tržišnog natjecanja, zaista je ovih 25 godina bilo puno izazova i promjena i možemo čestitati kao prvo svim zaposlenicima agencije, bivšim, sadašnjim i budućim koji će doći, koji će sudjelovati i razvijati politiku tržišnog natjecanja. Jedna i druga institucija izvještavaju Sabor o svom radu i to je zapravo jedna jedina vertikalna linija koja zapravo postoji kod tih institucija. Ja bih rekao da usprkos činjenici što se danas razne stvari propituju i usprkos činjenice što se povremeno propituje i opravdanost i opseg neovisnosti regulatora, upravo ta neovisnost je zapravo najznačajnija karakteristika i kvaliteta ovih institucija bez koje ne bi bilo njihove društvene uloge. I to mislim da se povremeno moramo podsjetiti toga.